bio svjedok 99. prije točno 20 godina na suđenju Dinku Šakiću. I kad sam pisao prošle, pretprošle godine, kad sam završavao pisanje knjige Jasenovac, onda sam išao sa strahom gledati šta sam, kako sam svjedočio prije 20 godina, jesam li napravio kakvu grešku, s obzirom da u međuvremenu imate puno, kao neki iskusni nogometaš, radite Jasenovac, radite ovo, radite ono, pa imate puno više znanja. Mislim, pojavio sam se, jesam li nešto krivo rekao, i nisam. Na opću povijest Jasenovca, na nekih 120-150 kartica, i logično mi je bilo 2015. da zapravo u tom trenutku nisam znao što bih radio, što mi je onako neka tema koja mi je bliska, koju mogu raditi. Još sam bio na mandatu u Parizu i tako za neke jutarnje sate, kad se rano budim, a relativno negdje pola devete vam krenut na posao. Međutim, nije u tome stvar. Stvar je u tome da iza toga stoji jedna ili dvije bljutave politike, koje jedna drugu ispomažu. Nažalost, to je danas tako. Bio sam prije nekoliko dana u Srbiji, prvo vidjeli smo knjigu, briljantno sam dočekan u jednom dijelu javnosti. Nažalost, u onom drugom nisam. Naša tragedija, oko koje se mi danas, evo večeras, pa sutra petak, jel tako, pa onda činjenica da za dva dana nakon toga je druga komemoracija državna. Dakle, u svom tom kolopletu, pa ja bih rekao, jada i bijede oko kulture sjećanja, se mi danas nalazimo u jednom, ružno je reći, ali u jednom blatu. Zapravo to nije ni blato, bilo bi dobro da je blato, kad ne bi bilo još i gore to, od toga. Što se tiče revizionizma, samo se djelomično slažem sa Ivom i mislim da trebamo odgovarati, da ne smijemo šutjeti, jer